naši francuski partneri i saveznici, hrvatski branitelji, obitelji poginulih branitelja, Hrvati, hrvatskih letača i pilota. Ovo je veliki lijep dan za Hrvatsku. Hrvatska je dobila moderno zrakoplovstvo, skoro najnovije generacije, zapadne tehnologije, francuske Rafale. Onima koji su na tome radili, zahvaljujem i čestitam, napravili su dobar posao i tu nikakvog spora i dileme nema. To će nam, što se kaže, biti dobro. To će nam dobro služiti. Ovo je prilika da se, kao i svaki puta, podsjetimo onih s kojima je počeo gospodin Anušić. Ekipa iz Čepina, iz okolice Osijeka, koja je prva poletila i branila hrvatsko nebo i u tome i ginula. Tu su i ljudi koji su bili hrabri da se u teškim, nemogućim, neopisivo riskantnim uvjetima odluče uzeti i preuzeti i oteti ono što je naše, a uzeto nam je i osporavano nam je, a to su zrakoplovi bivše JNA. Ti prvi dečki, ti prvi letači koji su doletjeli i preletjeli, bili su preteći ovih momaka danas na čelu sa pukovnikom Perićem, hrvatskim letačem i zapovjednikom iz Rijeke, koji je doveo ovu momča danas ovdje i koji su prizemljili ove avione. Hrvatski piloti, hrabri ljudi, jedan od njih je poginuo, Rudolf Perešin, u borbenim operacijama za oslobođenje Hrvatske u Bljesku 1995. godine, dali su od sebe čudo i dali su sve. I dužni smo im i njima i onima čije imena ovdje neću spomenuti. Dužni smo i Danijelu Boroviću, hrvatskom pukovniku i nositelju reda kneza Domagoja, koji je prenio i preletio u Hrvatsku prvi i stvarno doveo u Hrvatsku zrakoplov, borbeni zrakoplov, mlazni zrakoplov u veljači 1992. kada je na slijepo iz Bihaća odletio preko Zadra u Pulu i tamo nam donio prvi tada MIG. Protiv tog čovjeka je i dalje na snazi optužnica za ratne zločine pred sudom u Beogradu. Dužni smo da te stvari riješimo. I ovo je prilika da se tim ljudima odužimo i da na njih mislimo. Ali to je prošlost, prošlost od koje ne bježimo i koju ne smijemo zaboraviti, a u sadašnjosti imamo modernu tehnologiju, imamo više od onoga što možemo iskoristiti. Ovi avioni su jedni od najboljih u svijetu. Vidim ih kao jedan veliki buffet ručak, kao lunch, sa stola na kojem mi ne možemo pojesti i okusiti sve. Morat ćemo odlučiti što možemo, koliko možemo platiti i što nam još treba. Jer Hrvatske oružane snage, Hrvatska vojska su zrakoplovstvo, ali i puno više. To je Hrvatsko more, identitet bez koje Hrvati i nisu Hrvati. To je obalna straža. To su brodovi na čiju isporuku i porinuće čekamo već godinama i to moramo završiti jer to je trebalo biti gotovo još 2018. godine i bez ulaženja u to, uopće i govora zašto to nije tako, to treba biti tako. To nam treba, bez toga nismo pomorska zemlja. Treba nam streljivo, treba nam sve ono do čega sada ne možemo doći jer je rat u Ukrajini i u cijelom svijetu je stanje loše i nesigurno, prekarno, opasno po život i po stabilnost i mi moramo voditi računa cijelo vrijeme o svojim interesima. O tome da one pancer haubice koje smo nabavili 2012. držimo operativnima i da nabavimo još, jer tako se brani zemlja ako ne do Bog zatreba. Streljivo sam spomenuo. Trenutno je u Đuri Đakoviću na obnovi i reparaciji skoro 100 Bradleya. To smo zadnji tren uspjeli izvući u cijelom zanosu i zapletu čudnih događaja. To je sada u Hrvatskoj. To je skoro 100 vozila. Američka oklopna brigada, u svom sastavu nema više od 140 Bradleya. To je puno. To za Hrvatsko čudo znači i to ćemo dobiti po neusporedivo nižoj cijeni od one koju bismo platili da kupujemo nešto novo. To je bio dobar potez, put do njega kompliciran i zauzet. Taj Bradley će koštati 3 puta manje od prosječne Patrije, a vrijednije je 2 puta. I svaki vojnik to zna. I svaki upravljač i političar to mora znati i to mora osigurati. Na ovaj, još jednom kažem, lijep i uzbudljiv dan, jer ovo je lijep i uzbudljiv dan,
Još jednom čestitam svima onima koji su u ovome sudjelovali, onima koji nastavljaju, koji preuzimaju odgovornost za ova skupa, raskošna sredstva, koja nema svatko, a posebno ne u regiji. Pozivam ih da budu odgovorni, da čuvaju i naše nebo, i svoje živote, i svoju sigurnost, i svoju djecu, i svoje obitelji, i da budu odvažni, da budu hrabri, da budu razboriti, da između dvije krajnosti biraju srednji put i da još jednom uz pozdrave i čestitke našim francuskim kolegama i prijateljima budu odvažni na onaj način na koji je to u konventu govorio Danton. Da bismo pobjedili, treba nam odvažnosti, još odvažnosti i još više odvažnosti. Pour le vaincre, il nous faut de l'audace, encore de l'audace et toujours de l'audace. A Hrvatskoj vojsci, našim herojima, još jednom hvala i domovini vrijedi. Vjerni, živio.